sazvali smo ovu preskonferenciju da bismo pojasnili zašto nismo u ovom trenutku u sabornici kad se donosi, a kažu neki ogledalo države, rebalans državnog proračuna. Dakle, mi ovime iskazujemo naše jasno, nedvosmisleno protivljenje ovakvom načinu upravljanja javnim financijama u Hrvatskoj. Možemo razumjeti da sve vladajuće stranke nastoje iskoristiti i promovirati same sebe na račun onoga što priskrbe građani i gospodarstvo. Ali ako se u tome pretjera, onda se nema pravo tražiti od nas da budemo manekeni, da budemo statisti i da sudjelujemo u predstavama koje, čini mi se, nemaju nikakav drugi ili posebno ne pravi smisao osim onoga da predstave vladajuće kao one koji tobože dijele, koji su tobože osjetljivi, jer ovaj rebalans proračuna i sve ono što se događalo ovih dana vezano za javne financije, za rast plaća, za dogovore koji su se događali u uredu premijera, dakle ne niti u institucijama, ne po proceduri, ne na način na koji se inače dogovara politika plaća, u zemlji u kojoj plaće realno padaju već 2 ili 3 godine zbog ogromne inflacije koju smo imali i koju još uvijek imamo, dolazimo do rebalansa proračuna koji uopće ne respektira tu činjenicu, osim onoj prvoj stavci koja je zakonom određena, riječ o indeksaciji mirovina. Imamo još jedan vrlo pikantan detalj zapravo u tom rebalansu proračuna. Riječ je o 329 milijuna kuna, eura, koje će rebalansom proračuna država morati isplatiti zbog izgubljenog slučaja sa MOL-om, za koji se znalo već u 10. mjesecu prošle godine, dakle prije donošenja proračuna, da će ga Hrvatska država morati platiti. Način na koji se to ignoriralo, zanemarilo kod donošenja proračuna, građane ove zemlje košta primjerice svakoga dana 58 tisuća plaćenih kamata koje ćemo morati svi zajedno platiti, ili oko 7 milijuna eura, ili oko 7 puta više od onoga što su tražile majke njegovateljice ili što bi trebalo osigurati za njih. Dakle, riječ je o jednom potpuno neodgovornom, manipulativnom načinu trošenja i preraspodjeljivanja javnog novca kojega se puni primarno iz potrošnje, iz PDV-a koja sudjeluje u najvećem postotku višestruko više od bilo koje druge pozicije ili stavke u brutodruštvenom proizvodu ove zemlje. Ne želimo biti dionici, niti statisti u takvoj priči, niti obmanjivanju građana, jer mislimo da građani Hrvatske to ne zaslužuju ni na koji način. Dakle, ne sudjelujemo, nećemo glasati ni za ni protiv ovoga proračuna, naprosto nismo dio te političke predstave koju odigrava ovih dana, mimo bilo kakvih velikih procedura i ustaljenih i mimo bilo kakvih institucija, vladajuća stranka zajedno sa premijerom. Evo.